Trenutna pandemija koronavirusa utjecala je uvelike na momčadske sportove, ali i one pojedinačne. Dobrovački teškaš Ante Delja boravi u Zagrebu, a od treninga nije odustao. Ja ujutro pođem na trening, popodne odmaram i na večer trening, tako da nisam inače u kontaktu s puno ljudi, tako da meni je potpuno normalan dan. A kako izgleda jedan trening Ante Delije u ovim trenucima? Pa ujutro radimo većinom trčanje, istezanje, neke tehničke vježbe i tako, a popodne imamo više borilački trening i tako. A kroz tjedan ima raznih treninga i snage i tako da kombiniramo to, dosta svega ima. Je li ipak psihički, ako ne fizički, ova celokupna situacija utjecala na tebe? Pa definitivno jesu, i dosta priredba što se trebalo držati nije održano, upitno je hoće se održati uopće ova priredba na kojem bi sad trebao govoriti sad i tako dalje. Normalno da utjecalo, ali mislim da je najbitnije da zdravlje ljudi i ovo ostalo je sve u drugom planu. Nadam se da će to što prije završiti i to će to. Anti, se zahvaljujemo na vremenu, a i sutra donosimo razgovore s ostalim dubrovačkim sportašima koji trenutačno borave izvan Dubrovnika.